Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u prvo ovo tjedno izdanje emisije Zoom. Na samom početku pozdravljam svog dragog gosta, saborskog zastupnika ispred domovinskog pokreta, gospodina Davora Retera. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepa, lijepi pozdrav svima koji nas gledaju i hvala na pozivu. Dobar dan svima. Jeste se odmorili od ove ljetne pauze? To pitam sve saborske zastupnike ljetna pauza iako ona traje puna dva mjeseca pa se čini ogromna U stvari prođe jako brzo naročito zato što smo mi radili još dobrih desetak petnaest dana po terenu nakon što se završila i onda smo imali recimo tamo negdje od početka kolovoza pa do gospe baš ono pravih petnaest dana odmora i za gospe se već počelo raditi pripremati ah ja to često kažem ljudi ne vjeruju ozbiljan je to posao ko hoće raditi spremate li se lagano za predstojeću super izbornu godinu i za izbore Apsolutno, apsolutno. Naravno odmah početkom rujna održano je i predsjedništvo Domovinskog pokreta na kome je zaključeno da se kreće u ozbiljne pripreme za izbore. E sad, hoće li prvo biti parlamentarni, europarlamentarni ne znamo, još naravno znamo ko to odlučuje i kako. Uglavnom da, Domovinski po pokret se sprema, stalno smo na terenu, imamo jako puno razgovora sa ljudima, sa nekim drugim strankama, uglavnom da. Izuzetno se aktivno radi i vjerujem da ćemo ne samo spremni dočekati parlamentarne izbore, nego na njima ostvariti jedan odličan rezultat. Počele su se već potpisivati nekakve koalicije. Imali smo vidjeti ovoga vikenda potpisana je ona između socijaldemokrata i HSS-a. Oni, ako se ne varam, jedni imaju 1%, drugi negdje ispod 1% socijaldemokrati. Ali evo, i rekao je gospodin Vidović da treba restartati Hrvatsku. Znamo i da je to bila kampanja tadašnje ljeve koalicije prije nekoliko godina, no nije se restartala. Vi e, veliki je bazen zapravo s desne strane, ali čini se da niko s nikim neće, ali svi bi, cijela oporba bi da HDZ ode. Pa činjenica jest da način na koji HDZ trenutno upravlja Hrvatskom ne da je samo loš nego jednostavno katastrofalan i poguban i za hrvatske nacionalne interese i za hrvatsko gospodarstvo gotovo za sve grane hrvatskog života, tako da svi žele naravno da HDZ ode Sad lijeva strana sabornice ima tu oprostite, <coughs> neke svoje agende, neke svoje planove, neke svoje pristupe, desna strana pak načelno ima kao što ste i sami rekli, jedan jedini, ali očigledno različite koncepte kako do toga doći. Kada smo kod lijeve strane, oni imaju dva već kandidata, kako su oni nazvali, za predsjednika vlade, to jest premijera ili premijerku, gospodin Peđa Grbim i gospođa Ivana Sandra Benčić, ispričavam se. S desne strane, to još nitko nije tako javno rekao. Ja sam pitala gospodina Penavu na jednoj preskonferenciji. Vrlo je realno odgovorio. Rekao je da, da ste vi stranka sa oko 13% i da bi bilo u, to, u ovom trenutku suludo govoriti ali ukoliko odgovor, bude trebalo preuzeti odgovornost, da će je on preuzeti. Apsolutno. Ja sam ušao u tu stranku neposredno nakon njenog nastajanja i <clears throat> sada nakon tri godine mogu vam reći kako to izgleda iznutra. Domovinski pokret je u potpunosti spreman preuzeti odgovornost za vođenje Hrvatske države nakon tri godine kada smo možemo slobodno reći bili onako u začecima sada već domovinski pokret predstavlja ozbiljnu stranku ne samo izvana odnosno ne samo kroz svoj ovaj klub zastupnika u hrvatskom saboru nego i kroz sva ona tijela koja vremenom treba imati jedna ozbiljna politička stranka dakle mi sada apsolutno imamo superkompetentne vrijedne što je još možda i važnije ljude koji bez problema mogu preuzeti sektore zdravstva pravosuđa unutrašnjih poslova vanjskih poslova odnosno raditi sve ono što bi trebala raditi jedna kompetentna stranka koja vodi državu. Dakle, koncepti su različiti, koncept Domovinskog pokreta je jedan i jedini. Mi konstantno nudimo suradnju. Ja ću se danas tijekom ove emisije, a možete vidjeti i čuti od svih nas iz Domovinskog pokreta što pričamo, suzdržati od bilo kakvih napada. Mi ne želimo govoriti ružno o strankama desnice koje odbijaju suradnju. A s kim bi vi surađivali? Evo. Apsolutno. mi možemo na kada govorimo o desnoj političkoj opciji apsolutno surađivati sa svima ne vidim niti jedan problem da zajednički blok mosta hrvatskih suverenista i ostalih desnih političkih stranaka od kojih neke još uvijek odnosno za sada nemaju parlamentarni status iskreno se nadam da će ga ostvariti nakon izbora složimo jedan čvrst blok koji bi bez problema zauzeo jednu od bitnijih ako ne i najbitniju poziciju u hrvatskoj državi sukladno rezultatima parlamentarnih izbora činjenica jest da se ti koncepti razlikuju koncept domovinskog pokreta jest koncept suradnje koncept razgovora mi ne tvrdimo da sve znamo najbolje ali ono što sigurno znamo je da ćemo se u momentu dolaska u poziciju vlasti dan i noć brinuti isključivo o jednoj jedinoj stvari a to su hrvatski nacionalni interesi i bolji život svih koji ovdje žive u ovoj zemlji moram vas pitati obzirom da nekoliko puta mi je proparalo uho izjave određenih članova mosta razno razne prozivke. Zašto nudite suradnju stranci? Evo, gospodin Raspudić je rekao, domovinski pokret, zašto bi išli s njima? Ušli su sa preko 16 zastupnika, sad ih je toliko koliko je. Oni su pokazali kakva su stranka, mijenjaju predsjednike, ne pada nam na pamet surađivati. Vi i dalje pružate tu neku ruku suradnje da ljudima koji ne pričaju lijepo vama. Odgovoriti gospodinu Raspodiću na to pitanje bilo bi u stvari podsjetiti njega koji je tek odnedavno ili uopće nije član Mosta. O tome će naravno određene institucije dati svoj sud. Predana to... je kaznena. Apsolutno. Vidjet ćemo što će se oko toga razvijati. Ne bih to komentirao, no činjenica je da kada biste odgovarali gospodinu Raspodiću, svakako ga možete podsjetiti ako njega baš tako smeta što se zbiva u DPU, pa upitaj ga, upitajte ga što se događalo sa mostom dok je on još bio na ozbiljnoj i lijevoj strani političkog spektra u hrvatskoj je onda odjednom doživio prosvjetljenje i otkrio je most kao jednu idealnu platformu iz koje može tresti desnicu u hrvatskoj i vući ju pomalo prema nekakvoj kako je on sam rekao agendiju u kojoj nema ni smisla ni reda ni politike ni stava ni vjere na koncu konca i njegov je most dva puta bio na vlasti, odnosno ne njegov, most nekih drugih ljudi i u mostu koji vidimo danas u Hrvatskoj sabornici nema 90% onih koji su nekada bili u mostu. Dakle, sasvim sigurno gospodin Raspodić je zadnji koji koristeći ovakve argumente, može komentirati domovinski pokret. Ali evo, gospodin post. Grmoja, s druge strane, e, za sve loše što se ikad dogodi e, medijski e, mostu, e, krivi gospodina Radića. S druge strane. To je zato što se, naravno, gospodin Grmoja koristi onom starom, starom, starom rečenicom. Ponavljaj sto puta pa će se negdje primiti. Sto puta ponovljena laž. Možda postane istina. Ja sam danas ovdje došao u biciklom. Inače, ovaj, auto mi je na servisu jer je star 15 godina. Neka vam samo te dvije male sitnice pokažu u kojem sam smjeru ja. Putinov plaćenik ili plaćenik nekih tvrtki koje ovdje u Hrvatskoj provode navodne ruske političke i nacionalne interese, Niko od nas se nije opario i budite sigurni da gospodin Grmoja ima jedan jedini papir kojim bi mogao dokazati da je bilo tko iz Domovinskog pokreta, uzeo jedan jedini cent ili još prije toga jednu jednu hrvatsku lipu, on bi tim papirom mahao tako da bi svi u Hrvatskoj dobili upalu pluća. Ali on ga nema ne živite ga ikada imati. dakle ne živite ja u jednoj vili ne od dvjesto kvadrata ne. nemate bazen ne, živimo stalno od šezdeset četiri kvadrata sa suprugom i kćerkom i psom naravno bez toga ne ide wow, jedan skroman saborski <hleks> zastupnik sasvim skroman i nemam nikakvih problema sa popunjavanjem imovinske kartice čak mi malo i neugodno E moram. to sam vas htjela pitati ja vidim da mnogi imaju problema sa popunjavanjem te imovinske kartice jel to stvarno toliki bauk nije ni malo. Kogod je ikada popunjavao, zna da preko sustava e-građani može ući unutra. pokaže se... God nema milijune. <laughs> e, pokaže se vaša prošlogodišnja imovinska. Kada dođe taj zakonski rok za predaju imovinske kartice, otvorite i pokaže vam se stara i vi u stvari samo, ono, kako se to kaže, scrollate, pogledate podaci, ako još uvijek živite na istoj adresi, ne mijenjate, ne mijenjate ništa, ni mjesto zaposlenja, ništa, nego osim eventualno možete promijeniti ovakve nekakve stvari koje je, pukom igrom slučaja, ministar Grlić Radman smetnuo suma, znači nekakvih 2,2 milijuna eura godišnje dividende, to onako kao joj ma dobro nema veze ili kupite nekih bjesan auto za 200 tisuća to se isto zaboravi ili možda to njemu nije tako puno kod nama. kakvih 50 tisuća 200 tisuća kvadrata neke nekretnine uz more i to se zna često u prijavama naših vladajućih zaboraviti u imovinskim karticama. Nije to tako teško napraviti, ispuniti u na pravi način, ali malo teško priznati narodu da dok se zalažu za nekakve nacionalne i možemo slobodno reći univerzalne vrijednosti u hrvatskom društvu istovremeno u svoje džepove trpaju tako da je to grozno gledati. Ja, moram se sjetiti izjave skoro sam rekla pokojnog ali nije hvala Bogu bivšeg ministra Kuščevića koji je u jednom obraćanju u novinarima rekao ma ko će to sve pobrojati. Kad je trebalo isto je imao problema sa ispunjenjem imovinske kartice E, ok, čini se da se njima to dešava i dešava se prečesto, dešava se i članovima oporbe. Imali smo vidjeti, vid, prilike vidjeti da gospođa Benčić također nije znala baš popuniti imovinsku karticu. E, došlo je do e, sabora e, opoziv, to jest pokušaj opoziva ministra Grlića Radmana. Malo je bilo iz pozicije gledatelja, čak ne i novinara, neumjesno to sve skupa gledati kako ministar kaže evo da bar poživim sto godina ja bih uh, htio biti ministar taj podsmijeh koji ima prema vama kolegama u Saboru nema tu nekog poštovanja ne samo da nema poštovanja nego u načinu kako oni vladaju trenutno Hrvatskom dakle ta vladajuća koalicija koju od onih koji su nazivali trgovačkom do danas kad ih nazivamo interesnom, pa čak i protuhrvatskom, možemo slobodno reći, nema jednostavno onoga što bi domovinski pokret želio ponovno vratiti u hrvatsku politiku, a to je odgovornost prema svojem narodu. Ako je netko poslao bilo koga od nas u Hrvatski sabor da tamo predstavljamo njihove interese, ne može se u tome trenutku zastupnica ili zastupnik u potpunosti odreći tih svojih ljudi i reći e, sad se ja idem lijepo napuniti. Dvije, tri, četiri godine idem ja namazat gdje se šta da. E, ne ide tako. Ne ide tako. Te, tek dolazak u poziciju vlasti predstavlja ulazak u ozbiljnu zonu odgovornosti. Tek onda se treba početi raditi. Tek onda treba početi šljakat. Ovako jednostavno ne ide. Mi smo recimo u toj raspravi gospodina Grlića Radmana vrlo pozorno slušali kada je on nama objašnjavao da on sada vidite recimo jadan mora doći u Hrvatski sabor odgovarati na kako je unapred on a i njegov pre predsjednik vlade nazvao jalovu oporbenu inicijet, inicijativu, a on je u stvari mogao biti na nekakvom zasjedanju nekakvog europskog tijela. Znači kao ima puno pametnijeg posla. Svačate li užasnu razliku u percepciji tih ljudi koji vode Hrvatsku? Znači on ima važnijeg posla nego odgovarati ljudima koji su ga poslali u Hrvatski sabor. On smatra da je on ovdje jednom zauvijek bogom dan i bezgrešan. A vi koji ste ga poslali ste za njega iste sekunde kad su završili izbori postali stoka sitnog zuba i jedna nebitna skupina ljudi s kojom on više ne želi imati nikakve veze. On je to javno u lice rekao svima nama. Uvrijedio je cijelu Hrvatsku kada nam je rekao da šta se mi bunimo, Ulaze veli migranti u zemlju, a veli ministar. Pazite, ministar vanjskih poslova. Čovjek koji mora svaku svoju riječ kao jedan diplomat po struci provagati, izvagati, ocijeniti i tek onda ju pokazati javnosti. On kaže pa ti su ljudi samo u tranzitu. Ja samo kaj nisam opal sa stolca. Pa za, za, mi imamo Hrvatsku da kroz nju neko prolazi kako mu se e, digne ona stvar. Pa pokušajte recimo, evo mi smo davno išli motorima dođite, probajte doći na albansku granicu sa vozilom i reći ne treba nikakve ne, ne, papiri, ja samo idem tu malo gore skoknut nešto do Bugarske ili do Makedonije ili kamo god već idete. Pa ćete čuti šta će vam reći albanski carinik i njegov kolega koji je naoružan. Ne, on smatra da je normalno da stotine i tisuće emigranata kroz Hrvatsku prolaze bez ikakve kontrole. Pa da, veli oni idu u druge zemlje. Ono je fantastično onda. onda. Čemu služi hrvatska policija, čemu služi Hrvatska vojska Ali i... vi ste tu kao Domovinski pokret stavili jedan prijedlog da bi trebalo dignuti žicu. Gledajte, žica nikada nije popularno rješenje, budući da žica ima naravno osim onog svog samog fizičkog načina na koji funkcionira, dakle, zaprečavanja prolaza, ima naravno i simboličko, ima puno šire značenje. Ograditi se žicom znači na neki način ograditi se od drugih. To je naravno svima jasno. No, ima li svaki hrvatski građanin ogradu oko svoje kuće? Ima. Ima. Dakle, svaka država ima pravo i oko svoje kuće, odnosno na svojim nacionalnim granicama, postaviti ogradu. Niko ne brani tim ljudima da uđu u Hrvatsku. Ali zato postoje granični prijelazi, zato postoji granična kontrola i nadležne službe koje će te ljude tamo primiti, razvrstati, vidjeti tko može, tko ne može ući u Hrvatsku. Tvrditi da se može ulaziti u Hrvatsku tako da prešetaš kroz nekakvu šumu je jednostavno suruda stvar. Kakva smo mi onda država? Ja ne vidim onda razloga da mi uopće postojimo. Nažalost čini se da to jest dio agende. Smatrate li da možda vaš prijedlog oko dizanja žice na graničnim prelazima i uz naše granice možda nije, rekli bi, došlo na plodno tlo iz tog razloga što smo se digli na zadnje noge mi, točnije vladajući, kada, ako se sjećate, Slovenci su bili digli bodljikavu žicu i onda smo mi svi rekli ne možete to raditi, zašto to radite, mi smo isto članica Europe, Uh, a sad, evo, vi ste dali prijedlog. Slovenci to rade već sada, odnosno za sada pojačavaju graničnu kontrolu na granici sa Hrvatskom. Jednako su stvar najavili i Mađarska i Slovačka. Čuli smo jedan argument od premijera Plenkovića koji je rekao mi nikada nećemo postaviti žicu budući da sa druge strane granice žive Hrvati. Uh -huh. Pa evo, pozovite premijera Plenkovića, neka dođe ovdje, neka objasni činjenicu, odnosno neka mi navede koliko je Hrvata primijećeno tijekom ilegalnog prelaska Hrvatske granice. Osim onih naravno koji su šverceri i koji vode grupe i tim se bave. No, to nisu Hrvati, to su kriminalci. Koliko je Hrvata recimo sjelo, evo ne znam ja, recite vi meni, neko mjesto u Bosni i Hercegovini i reklo, e, ajmo skočiti malo do Zagreba, idemo vidjet šta ima, ima tam neki zgodan sajam, ima sigurno neki hamburger, pa ćemo pojet Pulicu s mlincima, kak ćemo, idemo prek šume. Hrvat sjedne u auto, uzme svoje dokumente, dođe na legalni granični prijelaz i uđe iz BiH u Hrvatsku. Dakle, gospodine Plenkoviću, ta vam teza da su Hrvati odvojeni žicom od Hrvata u Hrvatskoj apsolutno ne stoji. To je dakle jedna jeftina manipulacija. Nažalost, Hrvatima u BiH nisu oni zato krivi. A, bez da zvučim imalo a, rasistički ili na bilo koji drugi način, a, postavit ću vam pitanje, ali evo, građani u Dugavama imaju problem. Tamo a, u blizini se nalazi se a, prih, prih, prihvatilište za azilante koje je odlukom donio gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević. Na večer im nije ugodno. A, moram priznati, ja sam slušala o dugavama i problemu o dugava, ali imala sam prilike jednu večer, ja ostat malo duže vani, to znači do 10 i 15. Zagreb nije ugodan po noći. Problem socijalizacije doseljenika. Namjerno sam rekao doseljenika, a ne izbjeglica ili migranata, budući da su to dvije različite skupine ljudi, jest u tome da je njihova socijalizacija, odnosno inkluzija u društvu, izuzetno teška, dugačka, zahtjevna, komplicirana i gotovo nigdje u stvari provedena. Još tamo negdje od 70-ih, kada je Njemačka krenula sa primanjem velikog vala prvenstveno muslimana iz Turske, pa se onda jednaka stvar počela događati od 80-ih i nešto kasnije u Engleskoj, koji su primili velike, velike, velike količine muslimana, no oni su u tom slučaju primili iz Pakistana najviše i iz Indije. Vidjeli smo do današnjih vremena da taj projekt socijalizacije nije uspio. To je čak u jednom trenutku prije nekoliko godina priznala i Angela Merkel kada je govorila o multikulturalnosti. To je pro, pro, projekt, to je proces koji je izuzetno dugačak i zahtjevan. To su ljudi drugih kultura, drugih vjerovanja, drugih sustava vrijednosti i nije jednostavno uklopiti ih vremenom. Naročito kada se prema njima odnosi onako kako se zemlje koje ih primaju odnose, odnosno da ih marginaliziraju, da ih getoiziraju i da ih naravno zapošljavaju na najlošijim, najslabije plaćenim poslovima. Naravno da u tome trenutku u takvoj jednoj društvenoj skupini koja, da se razumijemo, postaje vremenom izuzetno brojna. Mi ovdje u Zagrebu trenutno već vidite i sami, spominjete dugave, imamo problema i po drugim zagrebačkim kvartovima na istoku grada, Resnik, Sesvete, Žitnjak. Otiđite na trgu 9 sati ujutro, teško ćete naći zagrebačani. I vidjet ćete ih nekoliko stotina. Zamislite samo razmjer problema kada ih bude osamsto tisuća. Dakle, niti jedna zemlja to nije uspjela napraviti zato što sa tim ljudima, da se razumijemo, možda će sad oni koji... E, brane e, protirivanje migranata skočiti na noge, ali ja tvrdim da tim ljudima treba dati posao i da im treba dati dignitet, razumijete. U državi u kojoj se mi trenutno nalazimo, Hrvat koji radi nema dovoljno za život. Pa ne možemo očekivati da imamo novaca da to priuštimo i nekome koji je došao, ne znam, sa Filipina ili... S... Ali, gospodine direktor, s druge strane mi imamo problematiku tu da, e, primjerice, nitko ne želi raditi u uskoku, nitko ne želi raditi pomoćne poslove u kuhinji, jer smatraju da su malo plaćeni i, ispričavam se, Hrvati koji su obrazovani, mahom odlaze. Posljednji popis stanovništva pokazao je da ne to mahom, nego da je to već sad eh, tranzicijski. Doslovno, naši građani odlaze. Slavonija je prazna. Imali ste eh, prosvjed mirni, ustani, ostani. Vidjeli smo koliko ljudi, non stop naglašavate, evo, vi i domovinski pokret, koliko je malo ljudi u Slavoniji. Posla ima, ljudi ne žele raditi. Ja sam gledala jedan prilog na nacionalnoj televiziji gdje je sasvim ok čovjeku koji dolazi iz Indije da radi za 360 eura 400 jer je plaća u njegovoj domovini 140 eura. I on kaže ja sam sretan i ja sam zadovoljan. Ja još pošaljem doma. Ali zato ljudi koji žive u Hrvatskoj i njihove plaće ostaju tako niske jer konkurencije ima vidjet ćemo što će se dogoditi jer ja se jednaka stvar dogodila i njemačkoj i engleskoj nakon 20, 30 ili dvije do tri generacije takvog života recimo tog gospodina kojeg ste spomenuli koji sada ovdje kod nas radi pomoćne, radove, pomoćne poslove u kuhinji za 350 pedeset eura vidjet ćemo što će se dogoditi kada protokom vremena kroz generaciju odnosno dvije dođe do povećanja takozvane vertikalne propusnosti socijalne propusnosti mm -hmm. kada taj čovjek ne više on nego njegov sin ili njegov unuk čiji je otac rođen u hrvatskoj će poželjeti biti doktor biti stomatolog biti pravnik biti liječnik biti direktor biti ekonomist onda će tek nastati veliki problemi u društvu budući da će oni zadržati dio svog kulturnog i nacionalnog i vjerskog identiteta između ali mi taj problem imamo i sada posebno ako je u primjerice romska nacionalna manjina u pitanju nadam se da se sjećate prije nekoliko godina od dva radiologa se pisalo i punili su se medijski stupci jer su se uspjeli zaposliti u hrvatskim, točnije zagrebačkim bolnicama. I napravljeno je fantastična priča o dvoje mladih e, Roma koji su završili e, osnovnu školu, srednju školu, fakultet i evo rade u bolnicama. Pa zato, budući da evo mi sada, nas dvoje, a vjerujem i oni koji nas gledaju polagano, dolazimo do zaključka da je uvoziti stranu radnu snagu zadržavati u ovdje na duge staze, 10, 20, 30 ili 50 godina, apsolutno loše rješenje za svaku nacionalnu ekonomiju, za svako društvo, za svaku nacionalnu državu. Dakle, ono što domovinski pokret predlaže jest izuzetno stroga, kvalitetna kontrola hrvatske granice i naravno projekti koje ćemo i mi pokrenuti, za koje već imamo precizne planove kako da vratimo Hrvate u Hrvatsku, one koji su trenutno vani. U Hrvatskoj ima sasvim dovoljno radnih mjesta za one koji su ovdje rođeni i za njih se ovdje može, neću reći bez problema, ali odgovornim radom osigurati kvalitetno radno mjesto, dobro plaćeno radno mjesto i zemlja u kojoj žele zasnivati obitelji i u kojoj žele ostati još puno, puno, puno generacija. Je li iluzor, je da, a da li je iluzorno znači e, očekivati preuzmete vlast? Je li iluzorno očekivati da će vam se ljudi koji su pronašli savršen, uvjetno rečeno, dom u Irskoj, koji su kupili stan, koji su našli odličan posao, koji su dobili tamo djecu. Evo ja imam primjer kolegu čijeg čerka, to sve ostvarili da ćete vi njih vratiti u hrvatsku zašto da to će biti izuzetno težak e, zadatak naročito za naročito za kako ste i sami spomenuli obitelji koji su tamo već što bi rekli pustili korijenje mm -hmm. koji su možda i kupili nekretninu u toj državi gdje već jesu imaju i djecu djeca im pohađaju škole pa evo ja imam u obitelji naravno ovaj, nećaka e, sestra moje supruge je sa suprugom otišla u irsku sa tri sina Trenutno je jedan od tih sinova otišao sa curom raditi u Portugal, Portugal. Dakle, gotovo je nevjerojatno da ćemo mi njega dobiti nazad. To je sasvim sigurno. Ali mi ne smijemo nikada zaboraviti na jedan nevjerojatno brojni bazen. A to su Hrvati koji nisu otišli u ovom valu u zadnjih 20 godine iz Hrvatske. Mi imamo izuzetno brojnu dijasporu koju se obraćamo i pozivamo ih da se vrate u Hrvatsku. Pozivamo ih da se vrate, jer to su ljudi koji su vani 20, 30, 50, pa neki stotinu godina. Ne ti, naravno, nego njihovi potomci. Jel? I njih pozivamo da se vrate. One koji su se situirali vani nije problem. Ali jednako tako kao što imate ovu prijateljicu koja je tamo pustila korjenje, siguran sam da ili znate ili ste čuli priču za nekoga koji je otišao van pa se vratio nakon šest mjeseci. Rekao je, pa ne cvatu baš vani ruže. Dakle, obraćamo se kao prvo svim onim ljudima koji smatraju da se žele vratiti ovdje, da ovdje trebaju živjeti. Biće to težak posao i zahtjevan posao, kako je dobro jednom prilikom rekao naš predsjednik, gospodin Penava, mi ćemo pokušati, a vrlo vjerojatno i uspjeti u Hrvatskoj, promijeniti način na koji se vodi politika tako da ćemo biti u opasnosti da za četiri godine izgubimo izbore. Ali netko mora zagrist. Neko mora zagristi u kiselu jabuku i krenuti u promjene. Jer način na koji se trenutno vodi država, mi svi vidimo da ne, da ne vrijedi. Ne valja niti, niti apsolutno, gotovo ni u jednom segmentu. Evo, uh, svi smo svjedoci da je smjer loš. Svi smo svjedoci da je inflacija velika. Svi smo svjedoci da država ne funkcionira. Ali svi smo svjedoci da imamo onaj kro barometar jednomjesečno, da HDZ stoji na 30% i ako vi odete u cistu provu, ako vi odete u neke manje dalmatinske gr gradove, ja sad zaista ne pocijenjujem nikoga, ali oni još uvijek da to misle da, da dr. Franjo Tuđman vodi HDZ i oni će glasati za HDZ. Postoji jedna zanimljiva ovako anegdota, nadam se da neće biti preprosta. Kada su radili ispitivanje javnog mišljenja o dužini muškoga ponosa u Grčkoj, onda su došli do podatka da je to prosječno 18,9 cm. Kada je izvršeno mjerenje, onda je došlo do podatka da je to 13,2. Dakle, to vam je ogromna razlika između ispitivanja i mjerenja. Sasvim sam siguran da mjerenje nekakvih afiniteta birača u Hrvatskoj ukazuje potpuno drugačije brojke, no jedino iskreno pravo i u zakonu utemeljeno mjerenje je ono koje će se provesti na parlamentarnim izborima. I to I ono, je najbolji test zapravo. I ono što mi možemo je dočekati ih što spremniji. Uh, punih, ja sam brojala, tri i pol dana trajalo je primirje između Pantovčaka i Banskih dvora. Uh, predsjednik vlade je htio slati Penkalo i Tintu predsjedniku države. Ovaj mu je jučer uzvratio da nema potrebe, nego da to sačuva za sve one koji će odlaziti sa funkcija u nekakve kaznene institucije. E, zakon o lokalnim izborima i vaš predsjednik je održao preskonferenciju na tu temu. E, Slavonija je izgubila svoje e, dvije izborne jedinice, točnije peta i šesta. Priključila im se Sisačko-Moslovačka i Koprivničko-Križevačka. U petoj Koprivničko-Križevačka, u šestoj Sisačko-Moslovačka. E, opet ponavljam, nije da vam podilazim nešto jer nemam neke baš smisla za to, ali o Slavoniji samo vi pričate. Bio mi ovdje i Arsen Bauk, pitala sam ga šta to SDP radi po pitanju Slavonije. Svi oni imaju nekakve planove, ali ništa što se može reći javno, ok, napravili smo, ok, napravit ćemo. Što ćete vi za Slavoniju napraviti? Tamo samo e, nekoliko stvari koje moramo iste sekunde posložiti u trenutku dolaska na vlast, a to je naravno Poljoprivreda, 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 očuvanje, strateški planovi za poljoprivredu, ne oni koje nam je donijela ministrica Vučković kada je predstavila strateški plan po poljoprivrede do 2030. u jednoj škrinjici, na ovako krasnim tiskanim karticama u boji. To je samo falilo uvesti i gole napisati. Ja se sjećam dok sam bio mali biblioteka Vjeverica. Znate, to je bila ovaj... Su izlazili su bajke i basne u ja. toj ediciji. Jeli, izlazili su i neke druge knjige, naravno, lektira, ali... E, zaorati čvrsto u poljoprivredu jedan zabrinjavajući podatak govori da u slučaju nekakvog ratnog sukoba koji bi zatvorio hrvatske granice i onemogućio trgovinu sa drugim zemljama, Hrvatska ima hrane za tri mjeseca, to je ono što stalno treba ljudima ponavljati. Ljudi morate biti svjesni. U slučaju da se nama zatvore granice mi za tri mjeseca nemamo što jesti jel Evo upita još malo, nemamo što jesti za tri mjeseca, to pokazuje koliko smo ovisni o uvozu. Ja razumijem da se na tom putu treba pobosti sa vrlo rogatim omcima. Da se razumijemo, multinacionalne kompanije koje ostvaruju svoje interese preko lobija u Hrvatskoj, neke od njih imaju godišnje proračune koji za pet deset ili dvadeset puta nadmašuju bruto društveni proizvod Hrvatske Dakle, to su izuzetno moćni igrači. To su veliki rogovi velikih igrača, velikih moćnih bikova. E sad tog će bika trebati uhvatiti za rogove. Domovinski pokret je spreman po cijenu ozbiljnog fajta. Mi moramo dati pravo Hrvatskoj da proizvodi svoju hranu, mi moramo dati pravu hrvatskom seljaku da dostojanstveno živi, da se vrati. Pa pogledajte podatak, evo sada smo u subotu imali jedan e, prekrasan panel stol o hrvatskoj poljoprivredi, pa mi smo imali 5200 farma muznih krava, sada ih imamo nekoliko stotina. Da. Dakle, to je nevjerojatan podatak. To je katastrofa hrvatskog mljekarstva, odnosno politike koja je to dozvolila idemo iste sekunde natrag idemo vidjet šta je gdje je što je evo ja vam ovako dosta to ovako ja sam čovjek s ceste ja nisam profesionalni političar ako smo tako dobro naša turistička zajednica naša ministrica turizma ona je izračunala i objavila javnosti koliko smo milijuna noćenja imali ove godine to je bilo ja ni sam ne znam koliko to su stotine milijuna noćenja pa dajte onda molim vas uzmite jednog čovjeka koji je direktor hrane i pića u nekom restoranu ili hotelu on zna ako ima tisuću ljudi u hotelu koliko mora namirnica imati u tom hotelu da bi se tim gostima napravio doručak, ručak i večera. Tako. Pa zamolimo tog direktora hrane i pića, ne jednog, ajmo da ćemo mu još 20 asistenata. Na bazi tolikog broja noćenja, molim vas gospodo, direktori hrane i pića, izračunajte nam koliko treba luka, peršina, mrkve, celera, jabuka, svega onoga što mi u Hrvatskoj možemo proizvesti. Ono što ne možemo, pa nećemo uzgajati banane, to se ne isplati. Ali siguran sam da bih tih 20 ljudi u roku nekakvih 15 dana moglo to izračunat u plus minus jednu tonu se to da izračunat. I onda bi mu pozvao, ja da sam ministar poljoprivrede, ajmo sad da vidimo poljoprivredne proizvođače, klaster stočarstva, klaster ovaj, klaster onaj. Gle, treba nam 13,5 milijuna tona, sad ja improviziram cifre, piletine. Koliko možemo napraviti? pol Zašto ne možemo napraviti još 7? Joža, da, jer možeš napraviti još 7 milijuna tona piletine. Ja ne mogu odmah, treba mi tri godine. Ok, počni raditi sutra i reci kako ti država može pomoći. Ko radi mrkvu? Vladek, koliko možeš mrkve napraviti? Ja vam garantiram da se na takvom jednom sastanku okrene smjer hrvatske poljoprivrede u roku od dva do tri sastanka koji se mogu održati unutar mjesec dana. Mi imamo strategiju poljoprivrede koju je predstavila ministrica Vučković do 2030. Da ona planira navodnjavati 7% obradivih površina u Republici Hrvatskoj. Ja sam ministricu pitao, je li ona možda ikad sjedila na satu povijesti i slušala, recimo, o Mezopotamiji, o civilizaciji koja je postojala prije 7-8 tisuća godina, koja je doživjela nevjerojatnu ekspanziju upravo navodnjavanjem obradivih površina, tehnologijom, oštrog komada kamena koji su nataknuli na drvo, oni su navodnjavali 100% poljoprivrednih površina prije 8000 godina. Naša Marijica, naša ministrica, je, bude sretna ako do 2030. budemo imali 7 do 8%. Dakle, razumijete li vi što bi toj ženi trebalo reći u tom saboru? Daj, izađi van, digni se i nemoj se sramotiti. Nemoj se sramotit, molim te. Izađi van. E sad, kad smo kod svih projekata koje su spomenuli, koji nisu dobri, uh, pitam ja vas, je li domovinskom pokretu potrebno da preuzme vlast, sami ste svjesni u ovom trenutku kakvo smo, u kakvom smo stanju? To se zove odgovornost, naravno da da. Spremni smo. Spremni smo preuzeti odgovornost. Naime, domovinskom pokretu, riječ vlast jest jednako odgovornost. Nama riječ, riječ vlast nisu korupcija, punjenje džepova, uhljebljivanje stranačkih kadrova, uništavanje ove zemlje. To za domovinski pokret nije vlast. Za domovinski pokret je vlast, ovo što sam vam rekao, odgovornost. Na tom panelu smo između ostalog pričali i o tome kako se zemlje unutar Europske unije, da se razumijemo kao jednog vrhunski organiziranog nadnacionalnog tijela, kako nacionalne službe koje već mogu koje su uključene pomažu svojem poljoprivredniku vi mislite da mi živimo u, kako nas uči recimo naš premijer plenković da živimo u eu zajednici velikih ravnopravnih naroda <laughs> pa ja molim sad premijera plenkovića evo idemo on i ja pa ćemo uzeti jednu hladnjaču budemo iznajmili ne budemo kupovali Jednostavnije je ne on ima penez zovu platil rentu hladnjače, ja budem vozio, nema problema, i idemo kupiti sto svinskih polovica, ako ih još uopće negdje u Hrvatskoj ima zakupiti. Pa evo, gospodina Plinkovića, pozivam, idemo se on i ja drndati do danske granice, koja je najveći izvoznik svinskih polovica. Uh -huh. Pa kad kažemo na danskoj granici, dobar dan, evo došli moj prijatelj Andraš i ja, kaj bi malo pajceke prodali, pa premijeru čućete što će vam reći danac. Hvala lijepa, evo, ne treba. Pa vi sto puta tom dancu možete govoriti. Ali mi smo Europska unija, mi smo jedno otvoreno ravnopravno tržište. Jesmo klinac. Mi smo ravnopravno tržište samo dok kupujemo. Samo dok kupujemo i dok koristimo naša sredstva, sredstva naših poreznih obveznika i ono što nam doznači iz Europe da bi kupovali tuđu robu. Jeste li e, vi kao domovinski pokret e, stranka principa? Morate mi to pojasniti. Svima jasno da li biste znači u principi? jednom trenutku uh, za dobrobit Hrvatske uh, prođu parlamentarni izbori i padne na to da možete, odnosno da morate u koaliciju sa hadezeom da bi bili na vlasti, da bi participirali u vlasti i da je njima potrebno, da ste vi njima potrebni da zajedno možete preuzeti odgovornost za državu. Nakon svega izrečenog Zubim. u sabornici prema svim ministrima. Da li biste s tim ljudima mogli surađivati? Kao prvo u slučaju, a to se iskreno nadamo, da HDZ na ovim izborima neće ostvariti rezultat kakav je ostvario na prošlim izborima koje su onako, ajmo reći, zboksali na brzinu unutar korona krize i jahali na tom valu popularnosti. Pa sigurno sam da su oni svjesni da neće ostvariti takav rezultat, odnosno takav broj mandata kakav jesu. HDZ E, niko nikada nije politički pobjedio, oni su isključivo pobjedili sami sebe iznutra. Da. Može, eventualno, pa na koncu konce kada i pogledate povijest političkih promjena u Hrvatskoj, odnosno onih na vrhu, promjena stranaka na vlasti, odnosno sustava koji su dolazili na vlast, niti jedan se nije dogodio niti u jednom trenutku bez potpore međunarodne zajednice. I to je točno. Dakle, u trenutku kada Europa zaključi da njoj više ne odgovara ovakav Andrej Plenković, ona će vrlo jednostavno pronaći neke instrumente i sfinancirati nekoliko klinova unutar HDZ-a koji će se onda zabiti u njihov korpus i raskoliti HDZ. Ako HDZ postane odgovorna stranka onakva kakva je bio na početku države, na početku stvaranja Hrvatske države, gdje im je Hrvatska bila jedina na prvome mjestu, prije nego što su dozvolili sramotnu privatizaciju, uništenje Hrvatske, ako HDZ postane takva stranka, ne vidim niti jednu stranku u Hrvatskoj koja s takvim HDZ-om ne bi željela surađivati. Ali opet spomenuli ste međunarodnu zajednicu. Mislite li da bi u jednom trenutku međunarodnoj zajednici odgovaralo da u Hrvatskoj vlast preuzmu, kako vas nazivaju, krajnje desni ili krajnje ljevi? S tim da, evo, mnogi nagađaju ko njih financira, te krajnje lijeve i koliko su zapravo oni evo, implementirani u cijeli sustav. i Nažalost, imali smo to prilike vidjeti i sad i u nedjelju na ovom prekrasnom maratonu gdje je zabranjeno bilo kretanjem Zagrebom u bilo kojim smjerovima, ali evo imamo ih na vlasti. Mislite li da bi jel vas zovu krajnjom desnicom? Mislim, ja sad razgovaram s vama ja vi meni niste krajnja desnica. Pa inače je uopće danas, ne samo u Hrvatskoj je teško govoriti o podjeli na klasičnu ljevicu i klasičnu da. desnicu, budući da je došlo do jako velikog preklapanja političkih stavova čime se danas recimo bavi ljevica. Ljevica se u Zagrebu, ta progresivna ljevica, ono s čime se bave je crtanje, ovaj, crtanje po asfaltu, biciklističke staze koje ne, bez danjega sasvim sigurno trebaju to je sasvim normalno, ali niti jednoj kući koja je u tako katastrofalnom stanju u, kakvo je, u kakvom je trenutno Zagreba, kako gledamo kao jednu veliku kuću, sigurno ne treba idemo prvo napraviti biciklističku stazu. Idemo prvo popraviti krov, idemo prvo zgradu napraviti. Ne, idemo, idemo napraviti temelje. kaos u Zagrebu. Ne, ne, ajmo mi, ajmo mi prvo napraviti da biciklistička staza mora ići po pol dvorišta, tako da ne može dizalica ući unutra, pa onda ne ide. No, to su recimo neke od njihovih teza, a to su neke od njihovih operativnih planova, njihovi planovi, odnosno stavovi vezani uz tu uh, progresivnu liberalnost koju zastupaju su naravno takvi da svatko ko ne misli isto kao oni iste sekunde ulazi pod nekakvu kulturu otkazivanja, proziva se krezubim čobanom, no da sad ne trošimo previše vremena na njih. Oni se sasvim jasno legitimiraju svojim radom i time što govore u hrvatskom javnom prostoru. Da, apsolutno, ovaj, desnica danas... Pa mi se više brinemo oko radnika koji rade u tvrtkama nego što se to brine Ljevica, koja je povijesno nastala kao produkt, kao produkt želje radnika da sudjeluju u politici i u stvaranju politika određene države. Iz sindikata nastavile su političke stranke, prvenstveno iz radničkih pokreta nastavile su stranke Ljevice. Danas to mi ne vidimo. Nama je danas Ljevica Krešo Beljak, čovjek koji je predsjednik jedne od najstarijih hrvatskih političkih stranaka koja baštini lik, dijelo, filozofiju i genijalan um Jednog Stjepana Radića. Njega danas u Hrvatskoj predstavlja Krešo Beljak. Meni je Krešo drag. Mi možemo popiti piće i popričati malo, ali to nije HSS, apsolutno. Dakle, mi ne vidimo niti jedan problem u toj podjeli. Niti smo mi radikalna desnica, niti Europa. Je vam no, smeta što vas zovu radikalnom desnicom? Ne, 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 ma kako. Pa mene zovu svakak. I debeli, i čelavi, i svakak. Tako da nije problem uopće. Ne, ne smeta nas to. Mi radimo, šutimo i radimo svoj posao. Ono čega se boji Europa, europa koja je nastala na jednom izuzetno dobrom i kvalitetnom promišljanju nakon drugog svjetskog rata da se takav rat više ne smije ponoviti uh -huh. da se razumijemo oba dva svjetska sukoba koja su odnijeli stotine miliona života desetke milijuna života počeli su u europi dakle taj sudar onda još monarhistički uređeni država doveo je do tolikih nestabilnosti da je proizveo dva svjetska rata Ideja europskog ujedinjenja je prekrasna ideja. Da se jednom zauvijek riješimo te opasnosti. I onda je nakon drugog svjetskog rata to sve krenulo, krenulo sjajno. Nemamo zaboraviti, naravno, da je između ostalog Evropska unija u početku bila branjena američkim novcem i američkim oružjem. Jer je Americi trebala Europa gdje bi na koncu konca i prodala sav svoj višak proizvoda. Ali Evropska unija današnjice više nije ona ista Evropska unija. Evropska unija današnjice skup građana, odnosno onih koji ih vode, skup politikanata, neću reći niti političara, koji sa velikim strahom promatraju što se zbiva u Italiji, što se zbiva u Španjolskoj, što se zbiva u Švedskoj, što se eto nedavno dogodilo u Slovačkoj, što će se uskoro dogoditi i u Poljskoj, što se događa u Mađarskoj i nadam se što se događa u Hrvatskoj. I onda se vrlo lagano to etiketira, evo čitao sam tekst poštovanog gospodina Ciglenečko koji je upravo još jednom oprao po desnici, prvenstveno po Domovinskom pokretu koji kao e, ima nešto protiv što u Hrvatsku ulaze neki ljudi koji samo žele otići u neku drugu zemlju. To je ona rečenica uh -huh. o kojoj da smo razgovarali trazi. na samom početku. Mi smo kao tranzitna zemlja. Pa evo, ja bih onda predložio gospodinu Ciglenečkom da on otvori vrata svojeg stana i da on služi kao jedna tranzitna ruta svim tim ljudima koji ulaze u Hrvatsku, nekim tamo kuha kave, nek njegova žena radi gablece, nekim kuha, nek peče jajca. Ako su ti ljudi tako dobrodošli, došli, dobro namjerni i u svemu fenomenalni. To je ono čega se boji Evropa. Zašto nitko, evo na kraju emisije moram vas pitati, zašto nitko uh, ne iznosi jednu činjenicu koja je svima jasna? Uh, osobno nemam ništa prosti migranata. Uh, da se ne bi krivo shvatilo, jer čovjek u današnje vrijeme u Hrvatskoj mora paziti na svaku rečenicu koju će reći. Ali to su maho muškarci. Ja ne vidim tu žene koja su, mislim, vidim ih, ali u izuzetno malom broju koja su s malom djecom kojima treba pomoć, kojima treba azil, kojima treba... To su mahom mladi muškarci u punoj uh, spremi da rade, uh, da prolaze taj tranzit ili da traže neku bolju budućnost. Ja razumijem migracije gdje ti odlaziš, jel ti je teško, jel ti je rat u tvojoj zemlji, gdje želiš nekakvu sigurnost. Ali gdje su žene? Gdje su djeca I zašto ne naglašavamo tu činjenicu? da je riječ o mladim muškarcima. Opet e, moram podsjetiti dakle na definiciju izbjeglice po Deklaraciji Ujedinjenog naroda. Izbjeglica je osoba koja napušta svoj životni prostor zato što je na njemu ugrožena životno, ekonomski ili na bilo koji drugi način. Migrant je osoba koja to čini svojevoljno, iz razloga o kojima sada mi ovdje možemo spekulirati. No, da ne bi ispalo da te ljude napadamo, samo napadamo, pa nisu niti naši dedeki išli sa cijelim obiteljima van. Naravno, prvo ide radno sposoban muškarac da pokuša naći posao. Pa onda kad se malo sredi, možda dođu ta žena i djeca. Ali ovo što trenutno dolazi, mi se sa pravom smijemo upitati, jesu li to baš ljudi koji samo traže posao? I kažem opet, neka dođu, ali na uređene granične prijelaze sa prekrasnim legalnim pismom namjere da ih tamo gdje idu čeka neko radno mjesto, da je tamo gdje idu i čeka nekakav smještaj da se registriraju, da znamo ime, prezime svake osobe koja je ušla u Hrvatsku. Pa bila ona sto puta u tranzitu. Što se mene tiče, može doći do Bizenskog i vratiti se natrag. Uopće ja. nije problem. Može ići 350 Ali puta. Ali nek' bude zapisano. Da vidimo ko je, gdje je, kamo ide. Hrvatska policija je sada unutar europskog e, prostora, unutar poslova. Da se dojavi, evo, kam vi idete, gospodin? Ja idem za Hamburg. Ok, pa ćemo povjeriti za tri dana. Čovjek stiga u Hamburg. Nije stigao gdje je, idemo ga tražiti. Pa nije, mi ne možemo pustiti u europu dva milijuna ljudi, za koje ne znamo gdje su i što rade. Koliko još za kraj, jel imam točno toliko vremena, gospođa Angela Merkel, spomenuli ste, bili, bilo je ono u jednom trenutku odluka u Europi da zapravo Njemačka, odnosno Turska, primi sve one izbjeglice, oni će dobiti novce od Europe. U jednom trenutku broj stanovnika, točno se sjećam, u Istanbulu je sa 8 milijuna stanovnika skočio na 13. I sve je to bilo puno izbjeglica, bila sam u tom trenutku i u Istanbulu, pa sam vidjela koliko je to sve. I onda su i Turci rekli u jednom trenutku ok, ne možemo ni mi više. Pa da. Pa šta bi drugo trebali reći? Pa ne može Evropa koristiti takve zemlje, između ostalog i Hrvatsku, u vašem slučaju, odnosno u tom slučaju, Tursku, kao jednostavno deponi gdje će privremeno odložiti nekoliko miliona ljudi i onda će novcima iz tih svojih višegodišnjih financijskih okvira tu i tamo. Sad, evo, mislim, ovo je nešto, ja nisam čuo nešto odvratnije u životu što se gura pod evropski zakon, glavarina. Svaka država će dobivati novac po glavi izbjeglice, odnosno migranta kojeg primi. Evropa je propisala koliko vrijedi jedan čovjek. To je najtužnije. To je humana Evropa. To je Evropa nekakvih velikih vrijednosti. Pa dobro, ja ne znam zašto nisu propisali po kili, pa ih onda važite na granicama. Znači, ja nisam u životu čuo nešto što ima veći prizvuk fašizma od te odluke za koje je naravno predsjednik vlade Hrvatske, Andrej Plenković, u startu rekao da će ju potpisati. Da to uopće nije problem primit ćemo tisuću migranata i za njih ćemo dobiti puta toliko eura. Fenomenalno. Hoćete im stavljati one žute klapne na uši. Pa nisu ljudi stoka, na koncu konca. Hvala vam puno na gostovanju. Želim vam puno sreće. Sada ste i me razljutili, moram ići popiti još vode. I samo da vas pitam za kraj, kako napreduje fakultet? Pa ja sam evo trenutno s velikim ponosom na trećoj godini studija međunarodnih odnosa na Libertasu. Ide mi dobro, učim, profesori mi ne popuštaju. Učim jako puno zato što me bude ponekad stvarno sram i ne smijem si priuštiti da kao čovjek kojeg su ljudi poslali da o tome priča u Saboru nešto ne zna iz tog područja. Dakle, učim, pa pomalo sam i štreber, ide pomalo. Hvala vam puno Hvala vam i sretno na, na fakultetu. Veliki pozdrav. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se sutra u isto vrijeme na isto mjesto, a vi i dalje ostanite uz program Z1 Televizije.